Pozdrav svima, danas je sa nama gospodin Elvis Burić ispred firme Amitea koja izvodi radove na istočnoj tribini stadiona Rođeni. Dobar vam dan. Dobar dan. Evo, kada je potpisan ugovor o izgradnji istočne tribine, najavljeno je, odnosno naglašeno je kako će radovi trajati 90 radnih dana od dana potpisa ugovora. Koliko je prošlo, kako teku radovi, jeste li zadovoljni i da li je možda pandemija virusa COVID-19 utjecala na izvođenje radova? Prošlo je dosta jer smo mi počeli u martu raditi. Ali pandemija koronavirusa je utjecala žestoko na ove. Nismo mogli, držali smo se epidemioloških mjera i nismo mogli imati puni zamah. A tu je malo i pristup i prilaz, tu nas je malo usporilo sve. A kada možemo očekivati završetak radova? Završetak komplet tribine će biti početkom septembra ove godine. Ali trenutno vidimo jedan dio koji se nazire. Da, ali će u funkciji za sljedeće prvenstvo biti ova pola tribine. Biće u funkciji. Od kojeg datuma? Od 24.6. A koji je kapacitet tribine? Možete nam reći neke glavne... Kapacitet tribine je preko 1800 mjesta. Imaće ove dva mokra čvora, jedan na početku, jedan na kraju tribine, ženski i muški WC. Imaće par prostorija ispod tribina za odlaganje tih rekvizita sportski i tako to. A gdje će se nalaziti toalet? Toalet će biti na kraju ženski i na početku muški, odmah do izlaza ovdje. Biće znači dva izlaza i odmah pored izlaza će biti, odnosno ulaza, bit će na to mokri čvora. A gdje vode ulazi? Na koji dio tribine? Evo onda ispod je ovdje ženski WC, a ispod tamo dole će biti muški WC. Evo znači odavde, dole se silazi, ne vidite sada s ove strane, mora se, jer ulaz na tribinu je od sa pomoćnog igrališta. Rekli ste da će biti otvoren samo jedan dio, zbog čega je to tako? Pa eto, malo i zbog kašnjenja, malo zbog pandemije, malo zbog prilaza, malo zbog ne mogu, jer moramo betonirati moramo i s jedne i s druge strane, jer ne može, pumpa je najveća što imamo ovdje, 36 metara. A tribina je komplet 68, pola tribine je 34, pa eto vidite kako to. Znači dvije trećine od pola tribine možemo betonirati s jednog mjesta, a jednu trećinu s drugog mjesta. Tako da drugi dio tribine ne možemo početi dok ovu kompletno završimo. Bilo je znači 13 redova planirano? Bilo je planirano 13 redova, ali to u suglasnosti sa projektantom napravili smo 14, produžili smo malo zadnje konzole, napravili smo 14 komada da bi bila ista kao ova sjeverna tribina, da bi se nekad moglo u budućnosti ovim četvrtinom kruga spojiti. Da li je bilo teško ukomponovati ovu tribinu sa već postojećom i je li vjerovatno je predstavljala problem blizina pomoćnog terena? Pa jest, predstavljala je problem jer se ova tribina malo koji nadvila iznad, ali nije baš iznad pomoćnog, nego tamo iza gola. Tako da je, u redu je to. Koliko će biti slična od zapadne? Ja, bit će isto. A od zapadne? Zapadnu... Ja mogu spojiti samo ovu sjevernu, istočnu i ako Bog da nekad ovu južnu. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam.